ukidaju neka prava, kako to komentirate, podržavate svoj pobunik? Prvo moram reći jednu stvar. Taj zakon, odnosno prijedlog zakona o visokom obrazovanju i znanosti još nismo vidjeli. Znači on još nije upućen u savjetovanje sa zainteresiranom javnošću. Tako da mi je vrlo teško, bilo bi možda neozbiljno komentirati nešto što ne vidje. Ali uzevši u obzir da je studentski zbor vjerojatno vidio jer su bili na razgovoru u ministarstvu, apsolutno podržavam njih u borbi da, ako je to točno, da im se žele ukinuti dosad postojeća prava, onda su potpuno u pravu. Znači, nedopustivo je da ministarstvo iti pomisli ukidati dosad stečena prava za studente, kao što su pravo na konzultacije, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na psihosocijalnu pomoć, pravo na studentsko udruživanje i pravo na odlučivanje u nekim procesima koji se događaju na fakultetima i na sveučilištima. Naprosto, ako nešto ne možeš popraviti, onda to ne diraj, ali ne reži stečena prava, od kojih su neka vezana i uz ustavna prava. Ukidanje mjera, ublažavanje je zapravo gotovo do kraja, od sutra u ponoći, kako to komentirate? Pa evo, moram priznati da u 11 je bila presica, s obzirom da smo ovdje čekali s vama, nisam vidjela sve točno što se događa, ali s obzirom da cijela Europska unija ide u tom pravcu popuštanja mjera, mislim da je to očekivano i kod nas, iako, za razliku od drugih zemalja Europske unije, kod nas još uvijek postoji iznimno nizak stupanj procijepljenosti, relativno velik broj zaraženih u odnosu na druge zemlje i još uvijek dvoznamenkasti brojevi ljudi koji nas svakim danom napuštaju. Tako da tu treba biti oprezan, ja se nadam da su sve ove mjere stručno utemeljene. Priča oko ministarstva zdravstva i tvrtke poznanika ministra, krenuli su USKOK-ovi izvidi, međutim ne temeljem ovog izvješća državne revizije, nego temeljem analize prijave. Da, to je zanimljivo. Mislim, i dalje Vlada nastavlja sa ovim svaki tjedan skandal jedan, to je već postala krilatica. Vidimo da su najveća postignuća ove Vlade, nažalost nisu u obnovi, u pripremi države za ulazak u eurozonu, u nekakvom pokušaju i tendenciji da se smanji udar inflacije na hrvatske građane, nego naprosto njihova najveća postignuća su megalomanska proizvodnja afera i skandala. Ovo je vrlo zanimljivo da državna tijela koja bi to trebala ne postupaju po utvrđenim nepravilnostima koje je utvrdila državna revizija. Onda se s pravom pitamo čemu zapravo ta izvješća državne revizije služe i čemu to, zašto se reagira na ovakav traljav način. Jel se tu opet nešto manipulira, tempira, neobjašnjivo, ali nedopustivo. Kako gledate na činjenicu sada da je propao ovaj natječaj za obnovu zgrade Sabora, vašu sobu su, da tako kažem, popriškali, ali evo sad čini se da se sad mora ići iz početka. A mislim, popriškali su oni sve, ali je činjenica, vidite i sami, da ovdje ne daj Bože da se dogodi neki blaži potres, nisam sigurna kako bi završila ne samo ova zgrada, nego ljudi, prije svega zaposlenici koji su u njoj dobar dio vremena, upravo na tim gornjim katovima koji su najviše nastradali. Priča oko samog natječaja, mi smo upoznati s cijelom tom dinamikom na prošloj sjednici predsjedništva Hrvatskog sabora. Koliko je meni poznato, s čim nas je upoznao predsjednik Hrvatskog sabora, na natječaj su se javile četiri firme, odnosno dobili smo četiri ponude. Dvije ponude su bile nevažeće, odnosno eliminirane su, nisu zadovoljavale uvjete, a izabrana je najpovoljnija ponuda od dvije koje su ostale. Međutim, u međuvremenu taj ponuditelj je naprosto odustao od cijene koju je ponudio, koja je bila najpovoljnija, uz obrazloženje da je porasla cijena građevinskog materijala itd. I na neki način se ta priča izeliminirala, a druga ponuda koja je ostala je bila trostruko skuplja od onoga što smo mi, zapravo što je bila procijenjena vrijednost radova, i nije bilo druge nego natječaj poništen. Ono što ja mogu reći je da se nadam da će se taj postupak provesti na takav način da će biti što manje financijski opterećujuć, a s druge strane da ćemo dohvatiti rok do kojeg možemo koristiti sredstva iz fondova Europske unije, a to je lipanj 2023. godine. Do tad ćemo mi biti negdje drugdje, ali to je manje važno u tom smislu da ćemo obitavati, raditi i vi i mi na nekom drugom mjestu. To je manje važno, bitno je da se ovdje u ovoj zgradi osigura prije svega sigurnost. Potrebno je mjesec dana, evo sada što prvi ste hvala vidjeti na svojoj funkciji, vidite li vi ikakvu pomak? Pomak u obnovi?
što je njegov glavni posao, nikakav, osim pomak u tome što je proizvedeno potencijalno još jedna velika afera, puno neodgovorenih pitanja i dokaz da od lošeg može postojati još i gore. Država planira motivirati općine na spajanje i spajanje dijela poslova kako bi dobili više novca, mislim da je to ispravno put, kako znamo u ovoj zemlji i koliko imamo ukupno tijela, a u sredinicama ovaj smjeta. Pa država očito s ovim je odustala od bilo kakve reforme lokalne i regionalne uprave i samouprave. To je bilo jasno i u onom trenutku kad su ukidali urede državne uprave, ne bili te poslove prebacili na županije i time na neki način dali smisao postojanja tim istim županijama koje su do sada imale vrlo male ovlasti, vrlo niske izvorne prihode, nego su više bili transferi, odnosno bili su transferno tijelo za neke decentralizirane funkcije u zdravstvu, vatrogastvu, obrazovanju itd. Ovo je još jedan dokaz ovog funkcionalnog spajanja, znači da oni apsolutno ne žele razmišljati o reformi lokalne i regionalne uprave, međutim, taj zakon već, odnosno ta mogućnost poticanja čak i financijskog općina, primjerice, da se funkcionalno spajaju, do sada, koliko ja imam informacije, nije uložio nikakvim plodom. Znači, vlada je jako malo sredstava poticaja dala jer naprosto tu nema interesa. Zašto nema interesa, treba pitati vladu. Znači, to je za sada mrtvo slovo na papiru. Ali mi već imamo neke situacije gdje se općine funkcionalno spajaju, recimo kod predškolskog odgoja, gdje naprosto nisu u stanju same financirati predškolske ustanove, odnosno boravak djece u vrtićima. Troškovi su ogromni. Zgrade su izgrađene, nove zgrade vrtića i tu zapravo čak i u onim dijelovima gdje nema vrtića ili gdje su troškovi veliki su se općine i prije ovog vladine mogućnosti su se naprosto samo organizirale. Ali bojim se da ovakvim tempom i ovom dinamikom od kad smo donijeli tu odluku da ćemo nagrađivati funkcionalno spajanje općina u nekim poslovima, s obzirom da se tu nije dogodilo ništa, bojim se da je to osuđeno na propast. Ali ja sam za reforme. Znači mi u ovom mandatu i u prošlom mandatu Plenkovićeve vlade nismo doživjeli početak niti jedne reforme. Ni obrazovanje, ni zdravstvo, što možda imamo za zdravstvo nekako opravdanje s obzirom da je bila nova situacija s pandemijom, ni reformu pravosuđa, ni reformu jedinica lokalne uprave i samouprave, ni nekakvu energetsku strategiju koja bi nam osigurala nekakvu povoljniju poziciju u okviru ovog svega što se događa, tako da to je naprosto ovo je nereformska, odnosno antireformska vlada, koja zapravo jedino što nam servira, ovo što sam malo prije rekla, je hrpu skandala i afera.